Brodsko kolo samo je jedna od manifestacija koja je zbog aktualne epidemije koronavirusa morala odgađati ili otkazivati svoje programe. Na sreću, dio ih je ipak uspio naći svoje termine. Mi smo već u početku siječnja imali jedan vrlo značajan program, a to je smotra pučkih igrokaza koji smo održali u Sikirevcima. U lipnju smo, inače u danima središnjih programa Brodskog kola, napravili simbolično jedan program gdje smo nekoliko društava obukli i doveli od radničkog doma do korza uz pjevanje i sviranje. I izvršili smo proglašenje najbolje uređenog izloga u etno smislu. Imali smo tijelovsku misu. 7.9. smo imali smotru svirača na tamburi samice. I za sada će to biti programi koji su se unatoč epidemije uspjeli održati. Naime, u studenom je bila zakazana županijska smotra pjevačkih skupina, no ona je ovaj tjedan i službeno otkazana. Iako smo to reducirali, ali bilo bi ipak oko 120 sudionika, došli smo do informacije da bi oni više volili da se to ne održi, jer taj dio sudionika bi morao biti iza pozornice negdje i oni bi vrlo teško mogli udovoljiti epidemiološkim mjerama. Folklorni ansambl Broda još će do kraja godine održati svoj tradicionalni program, božićni koncert u crkvi i u radničkom domu. Ukoliko to ne bude moguće organizirati za posjetitelje, razgovarat ćemo upravo i sa našom Slavonsko-brodskom televizijom i snimiti taj koncert, jer televizija to snima inače svake godine, pa ćemo ga reproducirati i onaj dio koji držimo u crkvi, to bi održali u crkvi, kako ne bi prekinuli sa, moram reći, jednim od najstarijih božićnih koncerata u gradu Slavonskom Brodu. Sva društva koja se bave folklorom i tradicijom ovu će godinu pamtiti kao jednu od najtežih, jer nakon otkazanih nastupa i proba sve se manje članova okuplja oko udruga. Tako je i u Ukrajinskom kulturno-prosvjetnom društvu. Mala djeca nam nemaju probe, jer se roditelji boje slati djecu na probe, što ih razumijem. Dok odrasli, oni dođu po potrebi, znači ako imamo nekakav nastup, onda se taj tjedan, dva skupe malo odrade, ali to je sve, da što bi rekli mi, loše za naše udruge. S tim se rasipa svako društvo, svaka udruga, ne samo folklor. Oni će do kraja godine ipak održati smotru dječjeg stvaralaštva. Termin je 7. studenoga u Bukovlju, no ona će biti puno skromnija nego inače. Pa razmišljamo da je odradimo, ali na način da nema plesa, da djeca recitiraju i da pjevaju. Znači samostalno, ali bitno da je odradimo. Tadijine jeseni koje se održavaju početkom studenoga u sjećanje na barda hrvatske književnosti Dragutina Tadijanovića ove će se godine velikim dijelom održavati online. Dio programa ipak bit će organiziran u njegovom spomen domu u Starčevićevoj ulici. U spomen domu Dragutina Tadijanovića od 2. do 6. studenog održava se druga po redu, a prva virtualna, nažalost, književna manifestacija Tadijine jeseni. Veliki dio programa koji će trajati kroz cijeli tjedan biti će upravo online programi, osim izložbe koju pripremaju kolege iz Spomen doma i koja će zapravo biti fizički postavljena i otvorena u prostoru Spomen doma u Starčevićevoj ulici. Ovisno o epidemiološkoj situaciji, još dio programa trebao bi biti održan do kraja godine u galeriji Ružić. Trebali bi otvoriti krajem studenog u ovom prostoru izložbu studenata Umjetničke akademije u Splitu. Imamo jedan gostujući plesni performans Prostor ni ja u kojem će gostovati Nastja Štefančić i njena plesna skupina. Epidemiološka situacija u Hrvatskoj koja posljednjih tjedana nije nimalo sjajna, tako će diktirati i ostatak ove godine, a nametnuti još teže planiranje programa za sljedeću 2021.